Danas slavimo prvog mučenika katoličke crkve, svetog Stjepana, koji je bio židov, koji je prihvatio kršćanstvo, propovijedao je u Jeruzalemu, bio je toliko, kažu, poseban, da je tako u Duhu Svetom govorio takvom mudrošću i snagom, da su drugi mogli biti samo zavidni i mrzili su ga. Nisu mu se mogli oduprijeti, svoje srce nisu htjeli promijeniti i onda im je bilo lakše njega optužiti i ubiti. I evo, to je sudbina bila mnogih kršćana, posebno u početcima crkve. Jer ta tvrdoća ljudskoga srca, koja nije primila Boga, nego ga je zapravo ubila, htjela odbaciti i ubiti, isto je to činila i sa njegovim učenicima koji su otvorili srce tom novorođenom Bogu koji se rodio ovaj svijet. Što to znači? Što je to poruka Božića? Da li ju je Stjepan primio? Stjepan je primio tu poruku, tu veliku priču u svoj život i ta velika priča ga je preobrazila i učinila sposobnim da i drugima donosi tu veliku priču živoga Boga koji je sam htio doći u ovaj svijet. Iako je znao kakav je svijet, došao je. Znao je kakvi su ljudi i došao je. Spreman da ga ubiju. Da ga od početka ne prihvate niti za mjesto rođenja, da se mora roditi u štalici, da ga neće prihvatati, da će biti u opasnosti već u prvim danima svoga života, da će morati bježati od Egipat zbog ljudske zloće, da će ga kasnije čak i učenici zatajiti, da ga neće razumjeti, pa će i sam reći dokad mi boraviti s vama, naraštaj opak i jedan. Pa je bio svjestan i nas koji ćemo danas živjeti, da ga i mi nećemo razumjeti, da ćemo slaviti Božić ko zna iz kojih razloga i na koje načine, da možda nikad nećemo susresti njega u svome srcu. Nikada nije bilo previše ljudi, kršćana, koji su istinu bili zahvaćeni Božim dolaskom. Ali Bog je to učinio, barem zbog tih za koje je znao, vjerovao je da će neki dopustiti tu veliku priču i da će se proslaviti u njihovim srcima, da će ih učiniti uistinu novim ljudima, koji će svjedočiti silu i snagu živoga Boga, ljubavi koja sve pobjeđuje, ljubavi koja jača od svake mržnje i smrti. I Stjepan je to posvjedočio. To je ta ljubav koja oprašta svojim mrziteljima, svojim progoniteljima. I tu zlo ne može više ništa. Pobjeđeno je. Stjepan pobjeđuje ljubavlju Kristovom, ljubavlju Božjom, ljubavlju istinitom, ljubavlju postojanom. I moli za svoje progonitelje i predaje u ruke Božije svoj duh, ne bojeći se smrti. To je svjedočanstvo u takvoj teškoj situaciji. To je poruka Božića. Kad se Bog rodi u srcu čovjeka, ni smrt nam ne može ništa. Nijedna mržnja nam ne može ništa, jer mi ostajemo u ljubavi. I ako bi nas neko ne ubio, mi pobjeđujemo. Jer smo posvjedočili u tom trenutku. I blago nama tada, i tad nam niko ne može ništa. Jer smo posvjedočili Božju snagu u tomu teškom trenutku i znamo da je došao naš čas da se rodimo za nebo. I to je zapravo nešto predivno. I to je sila i snaga koja vodi crkvu u svim vremenima i samo zato niko nije uspio uništiti crkvu i nikad je neće uspjeti uništiti. Naprotiv, što je više budu mrzili i napadali, to će crkva biti snažnija. I to će pokazati veće svece i veće mučenike koji će svjedočiti poput Stjepana snagu od živoga Boga. Evo, zapitajmo se koliko smo mi Isusa primili u svoje srce. Koliko je naše srce u skladu sa njegovim srcem i po riječima Evanđelja. Da li je naše srce spremno ljubiti i neprijatelje ili još nije? A to Isus poziva i to Isus omogućuje. Sami to nikad ne bismo mogli. I to može samo ona osoba koja je susrela Isusa kao živoga Boga, koji
prašta sve grijehe, koji želi preobraziti sve ljude, pa i najveće grešnike. Zbog njih je posebno došao. I Bog veliki uzima ljudsku dimenziju. Bog u Isusu Kristu uzima čovještvo. On svojim božanstvom uzima naše čovještvo da bi naše čovještvo primilo njegovo božanstvo. I mi postajemo doslovno dionici božanske naravi, djeca živoga Boga, ako ga primismo. Kaže sveti Ivan, prolog u Evanđelja, onima koji ga primiše, podade moć da postanu djeca Božja. Onima koji ga primiše. A prije toga kaže, svjetlo istinsko bijaše na svijetu, jer, ali mnogi ga ne prepoznaše, mnogi su rađe ljubili tamo i nisu došli tomu svjetlu. Kaže, mnogi. A onima rijetkima koji ga primiše, podade moć da postanu djeca Božja. I od naše grešne ljudske naravi, Bog čini nove ljude, koji su uistinu dionici njegova božanstva, gdje milost Božja nad narav koja nadilazi ljudsku narav, čini i preobražava našu narav. I događa se ta tajstvena razmjena u kojoj milost našu narav uzdiže na višu narav, koja je od živoga Boga. To je poruka Božića. Takva preobrazba je moguća u životima svakoga od nas. I samo ovisi o nama koliko ćemo tu mogućnost iskoristiti. Koliko ćemo dopustiti to. Koliko će povjerovati da smo potrebni Božje milosti. Da nas ona treba preobražavati sve više. Ili ćemo misliti da sve znamo, da smo dovoljno dobri i da smo sa Isusom možda, da smo pravi Hrvati, katolici, vjernici, ali to nikad nismo dovoljni. I evo ovog Božića, zapitajmo se, koliko vremena smo uistinu proveli sa Isusom i nađemo, ako nismo, nađemo vrijeme za njega. U tišini svoga srca zamolimo ga, dođi Isuse, želim te upoznati još dublje, želim primiti tvoju ljubav. I kada malo te ljubavi primimo, onda želimo još više poznavati onoga kojega ljubimo i koji nas ljubi. To je logika ljubavi. Osobe koje se ljube žele boraviti zajedno, žele se više upoznavati. Žele provoditi više vremena zajedno. Evo, naučimo provoditi vrijeme s Isusom. Povedimo ga u sve ono što radimo. Znamo zastati u svakom danu, sabrat se i u toj tišini osluhnuti njegovu prisutnost, njegovu ljubav, i onda ćemo možda nositi drugima. Pa čak i onda, kada ti drugi nas budu odbacivali zbog toga, kada nas budu mrzili, mi ćemo im donositi ljubav koja jača od njihove mržnje i to će ih na neki način provocirati i potaknuti na obraćanje. Ako ga ne prihvate, mi smo svoje napravili. U ljubavi smo ostali postojani, na mržnju nismo odgovorili mržnjom i svjedočili smo za snagu živoga Boga. Ja u tom duhu vam želim uistinu sretan i blagoslovljen Božić i da vas ovaj blagdan svetoga Stjepana, prvomučenika, ohrabri, da se ne bojite nikakvih teškoća koje mogu doći na životnom putu. Amen.